svjetla kao i noćas za 1 sat pomaknuti svoje satove. Ljetno računanje vremena počinje sutra, pa se u 2 sata kazaljke pomiču 1 sat naprijed na 3 sata. Za kraj, a prije sporta, sport. U Kninu su s ponosom dočekali Mateu Jelić. Ona ima 16 godina i u Tajvanu je osvojila titulu svjetske juniorske prvakinje u tekvandou. Zovu je sportskim čudom, što i nije čudno kad znamo u kakvim je skromnim uvjetima ostvarila uspjeh. U kraljevskom gradu isti takav doček za svjetsku kraljicu tekvandoa, Mateu Jelić. Došao sam da vidim prvi put prvaka svijeta uživo i uvijek sam vidio na televiziji, ali uživo ga još nisam vidio. Uživo nježno lice, na tatamiju nepobjediv stroj, no Mateino svjetsko zlato dugo se kovalo, 9 godina napornog rada i odricanja. Odmah poslije škole ručam i onda trčim na trening, poslije toga malo odspavam, stignem nešto naučiti, onda opet na trening i tako mi prođe dan. A Matea je prava vladarica tekvandoa, zasad juniorska. Sve medalje koje je osvojila zlatnog su sjaja, osim jednog srebra. Već 2 godine bez poraza. Hrvatskoj je donijela prvo svjetsko juniorsko zlato. A njezin klubski kolega Stipe Jarloni bio je prvi kadetski i juniorski europski prvak iz Lijepe naše. Autora ovoga kninskog sportskog čuda nisu pokolebali ni skromni uvjeti rada. Volja za dokazivanje, mal grad, mal proračun, a znamo da smo vrh. Svjedoče tomu 2 svjetske i 3 europske medalje, 10 titula državnih prvaka. U klubu je 70 djece, a iz gradske kase na godinu im kapne 20.000 kuna. Mateji su sad obećali nagradu od 10.000, klubu bolje uvjete rada. Ja uvijek volim reći da je onaj ko postigne uspjeh u Kninu postigao više nego bilo ko drugi u Hrvatskoj. Mi radimo zasigurno u težim uvjetima nego svi drugi. No Matea je iz takvih uvjeta pozlatila Hrvatsku. Bit će toga još. U kolovozu slijede Olimpijske igre mladih, a 16 je godina tek.